Jedini način na koji možete izliječiti sivu mrenu je operacijom, to jest odstranjenjem očne leće koja je zahvaćena sivom mrenom ili kataraktom, te umetanjem umjetne leće koja tu trajno doživotno ostaje. Nakon 50. godine života, zbog starenja očne leće, slabije vidna oštrina, a vaš vid postaje mutan i maglovit. Pojavljuje se siva mrena ili katarakta. U dobi između 55. i 65. godine života već 40% ljudi ima neki oblik katarakte. Nakon 65. godine života čak 90% ljudi ima neki stadij katarakte ili sive mrene. U poliklinici Bilić Vision operacija katarakte izvode se u suvremenoj operacijskoj sali, a operacije izvode vrhunske kirurzi. Danas na tržištu postoje različite vrste leća koje mogu zamijeniti prirodnu leću oka. Kirurg-oftalmolog zajedno sa pacijentom odabire najbolju leću prema potrebama, dioptriji i načinu života pojedinca. Tako se može izabrati leća za daljinu, a da se za čitanje koriste naočale. Ili leća koja omogućuje izvrstan vid na sve udaljenosti i tako kompletno oslobađa pacijenta od nošenja naočala. Moguće je riješiti i astigmatizam. Kvalitetan vid koje leće omogućuju, pacijentu poboljšavaju sveukupno zdravlje i kvalitetu života. Kako biste što bolje razumjeli naše prijedloge na pregledu, detaljnije ćemo popričati o vrstama leća. Monofokalna ili jednožarišna leća poboljšava vid na daljinu. Vid na blizinu je slabiji, ali ne nužno loš. Ako se odlučite za ugradnju jednožarišne intraokularne leće, treba ćete nastaviti koristiti naočale za blizinu, odnosno za čitanje. Multifokalna leća je leća koja omogućuje vid bez naočala na daleko, srednju udaljenost, na primjer udaljenost računala i čitanje. Ugradnjom multifokalne leće osoba postaje u najvećoj mjeri neovisna o naočalama. Torična leća korigira astigmatizam. Važno je naglasiti da je moguće rješavanje i visokog astigmatizma ugradnjom ovakve leće, no bit ćete dobro obaviješteni o svim mogućnostima te imati realna očekivanja nakon operacije. Multifokalna torična leća objedinjuje svojstva i učinke intraokularnih leća kojima se odjednom može riješiti i dioptrija i astigmatizam, te omogućuje dobar vid na svim udaljenostima. Za pacijenta to znači da ne mora nositi naočale niti za čitanje, niti za vožnju, niti za rad na računalu. U poliklinici Bilić Vision leće se posebno naručuju za svakog pacijenta, kako bismo vama i vašem oku pružili individualni pristup i odabrali najbolju leću za vas. Jednom ugrađena umjetna leća ostaje trajno u vašem oku.